Dragi gledatelji, dobar vam večer. Ja sam Domagoj Novokmet, a ovo je Dnevnik N1. Ustavni sud upozorio Milanovića da želi li na bilo koji način sudjelovati na izborima, mora odmah podnijeti ostavku. SDP u ironičnom duhu uzvraća da više neće spominjati ime svoga kandidata za premijera. Ne može ni SDP njega pozivati na skupove, niti djelovati u političkoj izbornoj kampanji, predstavljajući njega kao kandidata. Da li građani ove zemlje na kavi, razgovarajući o ovoj kampanji, smiju spomenuti onoga čije se ime ne smije izgovoriti ili ne? Predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović bio je prilično oštar u predstavljanju svoje odluke. Već je reagirao Milanović, a očekujemo i reakciju Plenkovića. Što namjerava HDZ nakon odluke Ustavnog suda i naznaka nove strategije SDP-a? Uživo smo u Sisku. Novi saziv Sabora birat ćemo u srijedu 17. travnja. Provjeravamo što će se toga dana događati u Bosni i Hercegovini nakon što je Dragan Čović iz HDZ-a Bosne i Hercegovine najavio svetkovinu. Jesu li strani radnici ostali zaboravljeni usred izbora? Vlada na odlasku tek sada uputila u javno savjetovanje zakon koji bi trebao bolje regulirati njihov položaj. Uzbudljiv nogometni dan, okuplja se reprezentacija, Dinamo pak traži novog sportskog direktora. U ovom trenutku vidljive su naznake strategija ključnih igrača na predstojećim izborima. Pratimo ih uživo. Naša Vesela Šegvić Kordić je na Korčuli, a naš Ivan Hrstić u Sisku gdje čeka izjavu premijera Plenkovića. Odlazimo najprije do Vesele na Korčulu u Vela Luku. Vesela, malo prije je predsjednik Republike, nakon što je čuo sve reakcije, stao pred novinare i najavio nešto što naziva Trećom Republikom. Da, upravo tako, stao je pred novinare i ništa manje od njega nismo očekivali, nego retoriku kakvu je govorio i prijašnjih dana. Ponovno je napao predsjednika Ustavnog suda Miroslava Šeparovića, nazvao ih je sve skupa gangsterskom družinom koja je na jedan način, kako on kaže, izravno zaprijetila jednoj stranci u Republici Hrvatskoj, to je SDP-u, da šuti. Također izvadio je telefon u jednom trenutku i onda je krenuo citirati njihovo upozorenje koje su poslali medijima i koje su javno u 13 sati i 30 minuta izlagali na press konferenciji, a to je i njegova reakcija na to, zapravo njegov komentar na cijelo to upozorenje bilo je da su nepismeni poput nekih ljudi koji su se školovali, kako on kaže, u automehaničarskoj radnji. Isto tako, ono što je predsjednik Republike danas ovdje u Vela Luci kazao jest da će on biti i premijer i da će biti i mandatar, ali kako? Kaže da to nikome neće otkriti, tako ni predsjedniku Ustavnog suda Miroslavu Šeparoviću, ali ni HDZ-u, da nema on kome polagati račune. Smatra isto tako da on nikako ne krši Ustav. Dakle, ne slaže se naravno s onim što mu je sve u upozorenju stavio Miroslav Šeparović, konkretno predsjednik Ustavnog suda. On kaže da ide u ove parlamentarne izbore unatoč svemu i također da neće podnijeti ostavku na mjestu predsjednika Republike Hrvatske. Ponovno je ponovio razlog zašto to neće napraviti. Upravo kaže iz jednostavnog razloga, zato što bi tada sve poluge vlasti ostale u rukama HDZ-a, jer u tom trenutku kada on i preda, i ako bi predao dužnost, odnosno dao ostavku na mjesto predsjednika Republike Hrvatske, tada bi najvjerojatnije tu dužnost vršio predsjednik Sabora koji tehnički u ovom trenutku, iako je raspušten Hrvatski Sabor, bio Gordan Jandroković. Kaže da to nikako neće dopustiti. Na press konferenciji nije bilo pitanja za novinare, već je predsjednik Republike Zoran Milanović kazao kako će više govoriti o cijeloj ovoj situaciji i sutra, što je dao naslutiti jednostavno da neće zašutjeti, dakle da će i dalje nastaviti komentirati sve aktualnosti i na jedan način možda i sudjelovati u ovoj kampanji, makar i sa javnim istupima, jer izričito mu je rečeno u upozorenju predsjednika
Ustavnog suda Miroslava Šeparovića jest da on ne smije ni na koji način sudjelovati u ovoj političkoj kampanji, te da će oni nadgledati cijeli ovaj izborni sustav i ukoliko se nešto pokaže protuustavno i ukoliko bude i dalje nastavio kršiti Ustav, što kažu da on to radi od petka, da će moguće i poništiti neke izborne liste. Vidjet ćemo naravno kako će se sve to odvijati, ali evo sada u nastavku poslušajmo što je to u Vela Luci poručio Ustavnom sudu, HDZ-ovcima, ali i na kraju krajeva i biračima predsjednik Republike Zoran Milanović. Predlažem, sugeriram ljudima koji su mi dali podršku, a to su stranke predvođene SDP-om, da budu jako lukavi i da se čuvaju, da paze što rade, jer ih je ta gangsterska družina uzela za taoce. Meni ne mogu ništa, ali mogu njima. Dakle, na tipičan gangsterski način, teroristički u stvari, ta grupa muljatora predvođena Mirom Šeparovićem, koji je tu iz jednog susjednog mjesta, bivšim šefom HIS-a iz vremena kad su praćeni i maltretirani hrvatski novinari krajem 90. godina, kad su tajno prisluškivani bez sudskog naloga, maltretirani, to su bile zadnje godine vlasti HDZ-a u to vrijeme, čak je završio i za brave na jednu noć u tim unutarstranačkim obračunima, postao je na kraju predsjednik Ustavnog suda. Prije toga je bio korumpirani kriminalni odvjetnik koji je zajedno sa svojom ženom izvukao milijune eura iz poslova sa Croatijom osiguranje, to je državna firma. To su novci za koje čitave obitelji rade po 100 godina. Na kraju je postao i ovo, dakle Šeksov kum, kum pijanog zloduha i krvnika hrvatskog pravosuđa i pravne države, donijeli su odluku u kojoj se na jedan perfidan gangsterski način, jedino nema pucnjeva i noževa, potpuno izvan Ustava, izvan bilo kojeg principa Ustava, prijete jednoj političkoj stranci, koja se nikada o zakon i Ustavu griješila nije, mada to ovdje nije ni bitno, čak i da je. Da će im u stvari uništiti liste ukoliko budu radili što? E sad, takve seljačine su i nepismene uz to. Nakon ovog slijedi Treća Republika. Treća Republika, gotovo je. Dakle, pozivam hrvatske ljude, građane, sve ljude ove zemlje, da se ujedine protiv HDZ-a i bande Andreja Turudića. Glasali oni za SDP-ovu listu, za Možemo, za Domovinski pokret, za Most, sve dobro. Ništa nije loše. Ovo su vremena u kojima se borimo na virtualno, ne stvarno, život i smrt. Jasan je u Vela Luci bio predsjednik Republike Zoran Milanović, a da ne misli šutjeti, kazao je to upravo na ovoj pres konferenciji na kojoj doduše nije bilo pitanja. Kaže, sutra ćemo malo više o tome. Naravno, čekamo i izjavu premijera Andreja Plenkovića i njegovu reakciju na cijelu ovu situaciju od Ustavnog suda, odnosno od upozorenja Ustavnog suda, ali i do svega onoga što je ovdje na Korčuli kazao predsjednik Republike Zoran Milanović. Hvala ti Vesela Šegvić-Kordić, uživo nam se javila sa Korčula iz Vela Luke gdje prati predsjednika države. Mi sad odlazimo u Sisak do mog kolege Ivana Krstića koji pak tamo prati premijera Plenkovića. Ivane, premijer Plenković još od onog dramatičnog događaja u petak nije bio spreman odgovarati na novinarska pitanja. Hoće li se to promijeniti večeras? Prema svim najavama hoće. Mi smo ovdje već postavili kamere za izjave, dakle nismo se postavili da bismo snimali ono što će on reći okupljenim HDZ-ovcima. Zanima nas naravno na koji način će reagirati i što će poručiti naciji izravno u kamere nakon što dobije konkretna novinarska pitanja. Naravno da nas zanima što će nakon ovoga poduzeti. Hoće li se zadovoljiti odlukom Ustavnog suda ili će tražiti ipak način da ode korak dalje. Naime, sasvim sigurno će izraziti zadovoljstvo što je Ustavni sud donio ovakvu odluku i na neki način naložio predsjedniku Republike da ne smije sudjelovati u kampanji ako prije toga ne podnese ostavku. No, očito je da postoji onaj drugi neizrečeni dio, a to je da on može
biti čovjek kojega će naknadno, nakon objave rezultata izbora, pozvati da bude mandatar po onom receptu Tihomira Oreškovića kao premijer svih građevina, čovjek koji nije se izborio za izvorni mandat u Saboru, ali to je naravno sve po hrvatskim zakonima. Problem je u tome što će on raditi u međuvremenu. Hoće li doista moći zagristi jezik i prešutjeti neke stvari i ne izreći da je on kandidat SDP-a? Hoće li to uspjeti SDP-ovci? Hoće li to uspjeti njihovi koalicijski partneri? To je naravno veliko pitanje. Sasvim sigurno je da Milanović neće šutjeti, da će on komentirati na sve moguće načine i da zapravo nema ništa nedopušteno u tome da on kritizira vladajuće, ali je problem u tome ako se pri tome stavi u službu onih s kojima je prije neki dan stao na glavni odbor, dakle SDP, i najavio svoju kandidaturu. Ona samim time što nećemo možda govoriti o njoj ili što oni neće govoriti o njoj, nije nestala. Dakle, posve jasno da to ostaje slon u prostoriji u svakom trenutku kad se govori o tome, bez obzira spomenuli mi njegovo ime, govorili o ZM ili samo navodili taj već logo kampanje Rijeke pravde dolaze. Jasno je da to logo njihove zajedničke kampanje, jasno je ako se on bude održavao na površini da će to biti nastavak kampanje i sasvim je jasno da se u HDZ-u neće zadovoljiti takvom mimikrijom i takvom farsom ako doista Ustavni sud prepusti SDP-u i Zoranu Milanoviću da vode kampanju samo pod uvjetom da ne izgovaraju da će on biti njihov kandidat za premijera. To neće tako lako proći, kao što je SDP postavio pitanje Ustavnom sudu, može ga postaviti i HDZ vrlo konkretno, jer ovdje je zapravo situacija takva da je izborni proces nepovratno kompromitiran. Nalazimo se zapravo u situaciji kao u američkim filmovima kad sudac u sudnici poroti zapovjedi da zaboravi ono što je upravo čula. Naravno da to nije moguće, da niko od nas, da ti nećeš zaboraviti, da ja neću zaboraviti, da naši gledatelji neće zaboraviti da je prije svega nekoliko desetaka sati najavljeno da će predsjednik Republike biti kandidat SDP-a i njihove koalicije na ovim izborima, čak je bilo najavljeno da će biti na njihovoj listi. To je nešto što se ne može izbrisati nakon što je izgovoreno. Zapravo je jedini pravi potez Ustavnog suda trebao biti da mu kaže da ili da u ovom trenutku podnese ostavku i uključi se na ovaj ili onaj način u izbornu utrku, ili da jednostavno odustane u potpunosti od toga, odnosno da mu kaže da to jednostavno nije izvedivo. Hvala ti, Ivane. Za sada Ivan Hrstić u Sisku čeka prvo pojavljivanje Andreja Plenkovića pred novinarima još od petka, kada je poslije podne Zoran Milanović najavio ulazak u ovu izbornu priču. Dvoje sudaca napustilo je sjednicu prije glasanja. Dvoje je glasalo protiv, a ostalih devet složilo se da Zoran Milanović mora odmah dati ostavku želi li sudjelovati na izborima. Ako se polazeći od njegovih izjava, predsjednik Republike, za vrijeme obnašanja te dužnosti, kandidira za izbor zastupnika u Hrvatski sabor ili istupa u javnosti kao budući kandidat za predsjednika Vlade, odmah mora podnijeti ostavku predsjedniku Ustavnog suda, u kojem slučaju dužnost privremenog predsjednika Republike po sili Ustava preuzima predsjednik Hrvatskog sabora. Izbori za novog predsjednika Republike moraju se održati u roku od 60 dana od dana preuzimanja dužnosti privremenog predsjednika Republike Hrvatske. Ustavni sud poziva predsjednika Republike Hrvatske i političku stranku Socijaldemokratsku partiju Hrvatske SDP da sukladno ovom upozorenju odmah prestanu s aktivnostima koje su suprotne Ustavu. Da ako su dionici u postupku budu postupali protivno Ustavu, Ustavni sud koristit će se svim ovlastima koje ima iz Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, od obavještavanja javnosti, pa naglašavam ovo sljedeće, do poništavanja svih ili pojedinih izbornih radnji
i odluka počevši od kandidacijskog postupka pa nadalje, uključujući i odluku o raspisivanju izbora. Granica je ta, ponovo ponavljam, granica je ta da ne smije sudjelovati u političkoj kampanji, ne može biti kandidat na izborima za zastupnika i ne može nastupati kao kandidat za premijera u ovom trenutku. Što će se dogoditi nakon izbora? Ko će biti kandidat i da li će biti kandidat? Da li stranka može reći ko će biti njezin kandidat? To nije sporno, međutim ne smije djelatno na bilo koji način sudjelovati u političkoj utakmici i u političkoj kampanji. To ne smije. Da budem jasan, svojim postupanjem od petka, subote i nedjelje predsjednik Republike je kršio Ustav. Smije li SDP može reći da je onda, ako se ono ne može oglašava... Ne može ni SDP njega pozivati na skupove, niti djelovati u političkoj izbornoj kampanji, predstavljajući njega kao kandidata. U budućnosti može, ali on sad djelatno ne smije to, ni SDP, ni on ne smije to raditi. Ako predsjednik Republike podnese ostavku i na njegovo mjesto stupi, odnosno na njegovu dužnost preuzme predsjednik Sabora u teoriji, može li ona bilo koji način utjecati na datum izbora? Datum izbora je određen. Može li on utjecati nakon što stupi na tu dužnost kao privremeno? Dakle, može li on utjecati i promijeniti datum izbora? Dakle, vi mene opet pitate ki bi da bi. Ja u ovom trenutku mi se čini da je jasno da ne može, ali da li bi postoje neke okolnosti po kojem bi on to mogao, ja to u ovom trenutku ne mogu sagledat i teško mi odgovarati uopće na takva pitanja. Izbori su raspisani i po meni u ovom trenutku jedini ko može poništiti tu odluku o raspisivanju izbora je Ustavni sud. Odluka Ustavnog suda nikog očito nije u potpunosti iznenadila i nikog nije ostavila ravnodušnima. U SDP-u poručuju da su na nju spremni, da će je poštovati i da zato više neće do 17.4. izgovarati ime onoga čije se ime ne smije izgovoriti. Ipak, kaže šef stranke, nakon izbora uzviknut će ga. Možemo poručuje da danas objavljena odluka ima još dodatna pitanja koja otvara. Desnica pak u svemu vidi Milanovićev performans. Odluku Ustavnog suda SDP će poštovati, kaže šef stranke. Ipak nije ju se odmah tako lako prilagoditi. Morat ćemo jako paziti da u ovoj kampanji iz uporabe izbacimo i slovo Z. Uf, evo ga, skoro sam prekršio odluku Ustavnog suda. Sad je upitno da li i građani ove zemlje na kavi, razgovarajući o ovoj kampanji, smiju spomenuti onoga čije se ime ne smije izgovoriti. Kandidata Zorana Milanovića dakle nema, a jesu li Rijeke pravde, inače stih pjesme Jure Stublića, koje spominje i ne kandidat, ali i Grbin, novi slogan. I smiju li se spominjati? Pokušao je to dešifrirati i Grbin, dok se prisjetio da je prije 10 godina snimljen pjevajući jednu drugu pjesmu, onu Thompsonovu. I sad čekajte, vi hoćete reći da će mene netko kazniti zato što citiram Juru Stublića? Mislim, citirao sam ja i neke druge autore pjesama, nisam baš na to previše ponosan, pa me niko nije kaznio. Sad, ako citiram ovo, kaznit će me, a ako citiram Juru Stublića, jednog od najvećih pjesnika svoje generacije, sad ću ja dobiti kaznu. Pa čekajte malo, ne smijem govoriti, neki žele da ne mislim, sad šta, ne smijem pjevati? A nemojte tako, pa postao sam poznat pjevajući. Ni prije najave izlaska na izbore Milanović nije bio naročito šutljiv. Tko će ga sad spriječiti, pita se Sandra Benčić. Sve što je do sad radio kao predsjednik Republike, iako je kritizirao i kada je napadao, pa mislim, pa to su stvari koje po meni zaista spadaju u ono slobodu političkog govora. Dakle, ne možemo zabraniti sad predsjedniku da išta kaže do izbora. Dakle, to je nemoguće. Drugo je konkretna kampanjska aktivnost. Drugo je konkretno ovo isticanje, ako se to tako propiše. Desnica uvjerena da je najnoviji Milanovićev manevar zapravo akcija osmišljena kako bi pomogla SDP-u i ujedinila ljevicu. Mostov Petrov tvrdi da su ipak suci Ustavnog suda htjeli možda više pomoći HDZ-u. Oni bi trebali kazniti onoga tko radi problem, a ne bi trebali kazniti građane ili ići na ruku već a priori postojećoj stranci koja još uvijek i još kratko
će upravljati Hrvatsku. Ova izjava koju je dao Ustavni sud više govori o tome kako oni žele pomoći HDZ-u, a ne riješiti problem. Država je i do sad bila zarobljena i od strane Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića, upozorava Domovinski pokret. Ja sam bio šokiran u taj petak više što je Zoran Milanović u 30 sekundi od Andreja Plenkovića, koji je jedan globalist, koji je jedan briselski čovjek, koji sa hrvatskim bićem nema apsolutno ništa niti je ikad imao, kako ga je pretvorio od jednog globaliste u zaštitnika Hrvata i hrvatske države i hrvatske nacije, što Andrej Plenković stvarno nije nikad bio niti će biti. Ustavni sud rekao je svoje. Zoran Milanović ne smije biti kandidat osim ako da ostavku. Kao kandidat ne smije se predstavljati, niti ga drugi tako smiju oslovljavati. Ali zabrane da govori nema, bar nekad istupa kao predsjednik. A takvih bi do izbora, prema svemu sudeći, moglo biti dosta. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Jurimo u Sisak, govori premijer Plenković. I obrazovanja, gdje smo vidjeli najsuvremeniju tehnologiju koja će zasigurno privući brojne studente da odaberu program ovdje u Sisku na Metalurškom fakultetu. A s druge strane vidjeli smo i obnovljeni dom zdravlja u Sisku, zgrada u kojoj radi 200 ljudi, što liječnika, medicinskih sestara, tehničara i naravno svih zaposlenika Županijskog zavoda za javno zdravstvo. Dva projekta skupa, nešto malo manje od 12 milijuna eura. Dodatan primjer ulaganja ovdje u Sisačko-moslavačku županiju i osobito projekt obnove o kojem govorimo stalno i na kojem smo napravili ogromne iskorake proteklih godina, zaista gdje god se dođe. Evo, vidjeli smo samo zdravstvenu infrastrukturu od bolnice dr. Ivo Pedišić, glavne opće bolnice u Sisku, pa do niza domova zdravlja u brojnim gradovima i općinama. Ogroman napredak, a važno je za Sisak da i visokoškolske ustanove dobiju ovakve zgrade praktički iz ruševina. Imamo sasvim novi centar sa najsuvremenijom opremom. Što se tiče ovih naših drugih aktivnosti danas, zahvaljujem županu Celjaku, koji je i naš županijski predsjednik, na pozivu na obljetnicu Sisačko-moslavačkog HDZ-a, gdje ćemo naravno govoriti i o postignućima, a i o parlamentarnim izborima koji su pred nama. Ovdje u ovom dijelu Hrvatske, u 7. izbornoj jedinici, nositelj liste je moj zamjenik i prvi potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Očekujemo veliku potporu hrvatskih građana, hrvatskog naroda, s obzirom na prioritetnu usmjerenost i na ovu županiju i na napore koje smo činili u Karlovačkoj, Ličko-senjskoj, Zadarskoj, tako da smo veseli da imamo danas prigodu razgovarati sa brojnim našim i članovima i sugrađanima ovdje koji prate sve aktivnosti u proteklom razdoblju. Što kažete na odluku Ustavnog suda? Ona je očekivana. Je li Ustavni sud otišao dovoljno daleko u svojoj odluci? Pa mislim da je predsjednik Ustavnog suda u svojoj današnjoj presici, a u samoj odluci, bio sasvim jasan. Dakle, sve ono što smo u konačnici i mi, ali moram reći vrlo skromno, rekli da je sasvim jasno da se tu ne samo izašlo iz ustavnih okvira uloge predsjednika, nego se direktno kršilo ne samo dobre običaje, nego i kršio se sam Ustav. To su oni ponovili. Ne vidim što su drugo mogli reći. Kako ćete voditi kampanju protiv kandidata za premijera koji neće sudjelovati u kampanji, ali vrlo jasno je rekao toga se neće odreći? Ja mislim da sve ovo što se zbiva sa SDP-om proteklih dana i ovo što je napravio Milanović moramo nazvati pravim riječima. Dakle, ovo je nekakav pokušaj mini državnog udara, zlorabljenje institucija, potpuno dezavuiranje gospodina Grbina, kojeg ja više ni ne doživljavam kao da je predsjednik SDP-a. Dakle, oni su ovih desetak dana od kada je Hrvatska demokratska zajednica donijela odluku zajedno s našim partnerima u koaliciji da ćemo ići u raspuštanje Sabora, gdje smo najavili nositelje lista po svim izbornim jedinicama, najavili raspuštanje Sabora 14. ožujka, promijenili toliko priča da valjda toliko ploča nema više ili ne znam, na snimki na raznim
nosačima zvuka, šta smo sve čuli od njih. Prvo smo čuli neku koaliciju koja je preko noći valjda se sjetila slogana Kolinda Grabar-Kitarović. Onda smo slušali ko s kim neće, jer su bili, kao što sam rekao, Skolca i Konopca sklopljeni. Onda, nakon toga, vi pitate ovoga bivšeg predsjednika SDP-a Grbina ko će biti predsjednički kandidat, pa vam on odgovara, gledate ga. Pa onda u najboljim običajima hrvatske političke kulture Milanović odabere srijedu kao tradicionalan dan u Hrvatskoj kada se inače išlo na izbore svih ovih 34 godine hrvatske demokracije. Onda popodne u eklatantnom sukobu interesa sam sa sobom kaže idem na izbore, čak je bilo i dajem ostavku, idem u prvu izbornu jedinicu, onda ne idem. Onda Grbin prepušta njemu mjesto, dakle realno gledajući ovaj jedan potpuni kaos, obezglavljenost, nekakvo batrganje njih samima sa sobom, a onda kada govore o supstanci, a supstance nemaju, dakle nema nikakve, to je rekao bi onaj, kako se zvao, Đuro iz Nadrealista. Cijeli ovaj narativ je potpuno šuplja priča. Ne znam što se s njima dogodilo. On ima neki ili poremećaj ili ozbiljni problem. Dakle, ovoliko šuplje priče, kršenja ustava, divljaštva, primitivizma, doista dezavuiranja cijele stranke i tog lijevog spektra u tako kratkom roku, mi da smo sanjali takav scenarij ne bi ga mogli učiniti boljim. Naime, oni su stavili sada u fokus njega sa najgorom vladom u povijesti Hrvatske, njega koji kao predsjednik nije učinio apsolutno ništa, koji nigdje nije niti bio, niti ga igdje iko zvao, njegov doprinos hrvatskoj političkoj kulturi, funkcioniranju institucija, ekonomiji, socijali, razvoju, bilo čemu nula. Tako da u odnosu na ovo što mi činimo svega godina, to je 8 vrlo zahtjevnih godina, godina koje su bile isprepletene svim mogućim krizama, od Agrokora, brodogradilišta, preko pandemije COVID-19, dva razorna potresa, brutalne Putinove agresije na Ukrajinu i njenih konsekvenci za socijalnu, ekonomsku, financijsku, inflatornu situaciju u zemlji, očuvanje radnih mjesta, rast plaća, rast mirovina, europski fondovi, Schengen, euro, europski stabilizacijski mehanizam, OECD. I sad kad realno to ljudi gledaju, onda zaista nama nakon svih tih postignuća i odoljevanja svim krizama i činjenice smo ostali svi skupa i još imali brži rast BDP-a nego mnoge druge zemlje i danas ga imamo, stvarno nam treba neki spas, ali ne spas od nas, nego spas od ovih koji rade državni udar. Tu ne, zašto radite? Je li im se taj šok ipak isplatio s obzirom da prve ankete govore da im je rejting naglo poskočio, a one stavljaju čak i Milanovića za par postotaka iznad vas? Dobro, dakle imate ozbiljne ljude koji se bave anketama, pitajte ih, koliko ja znam, ta televizija o kojoj je riječ inače provodi ankete, terenske ozbiljne ankete koje da su pustili njih, vjerojatno ako su gotove pokazali bi nešto sasvim drugo, ovako su išli na brzinu nešto telefonirati pa su dobili što jesu, to se u načelu ne smatra ozbiljnim, ali neovisno od anketa. Dakle, znate, mi smo u Hrvatskoj na terenu svaki dan 8 godina. Nema kraja kojeg nismo obišli, nema kraja za čiji razvoj nismo dali ogroman doprinos, nema, ja bih rekao, vrste aktivnosti, politika, sektora kojima nismo napravili korake naprijed, nema onih kojima je pomoć bila potrebna, a da nismo pomogli, nema tog poreznog rasterećenja koje nismo napravili, nema tih parafiskalnih nameta koje nismo ukinuli i naš doprinos Hrvatskoj u odnosu na ovo doslovno, ja bih rekao, nekako ludovanje, ne znam kako bi ovo drugačije nazvao. To je već smiješno. Vaš protukandidat ostaje Zoran Milanović, on je to danas jasno rekao, Peđa Grbin je to jasno rekao, njemu nije oduzeto pravo govora. Kako ćete voditi kampanju? Pa mi uopće se ne obaziremo na njih. Dakle, da vi sada nas ne pitate za ovo što oni rade cirkus, pa da neko nešto o njima govori, to je njihov cilj. Dakle, da se govori o nečemu gdje nema ničega. Dakle, potpuno šuplja priča, bez programa, bez rješenja, bez ičega konkretnoga za hrvatske građane, za hrvatsko gospodarstvo, za hrvatske umirovljenike, za hrvatske radnike, za sindikate, za poslodavce, za Europu, za svijet. Jedino što dobivamo sa ovim njihovim performansom je jedna zaista bizarna slika Hrvatske u svima onima koji nas malo gledaju. Oni pitaju što se to kod vas događa. Dakle, imamo jedan
napor koji od Hrvatske u političkom smislu želi napraviti politički cirkus. Mi nismo takvi. Dakle, mi se ne bavimo cirkusom sve ove godine. Mi se rano dižemo, mi za Hrvatsku radimo svaki dan, u svakoj mogućoj situaciji, u svakom kraju, u svakom gradu, svakoj općini, svakoj županiji, dižemo ugled Hrvatske i na razini Europe i međunarodno. I meni, iskreno, s ovakvim iskustvom ovo djeluje ili kao da s njima nešto zaista ozbiljno nije u redu. I da ovi svi koji su kao neki partneri njihovi, samo nek malo uzmu distancu i zapitaju se ili žele biti dio toga kaosa, dio toga cirkusa. Tu ima i nekih relativno ozbiljnih ljudi. I ono što je meni bitno, ja obilazim Hrvatsku stalno. Ne može mi taj šušur koji radi 100 pristranih ljudi, angažiranih, zamijeniti realnu sliku Hrvatske. Realna slika Hrvatske nije ovo. Realna slika Hrvatske je da ljudi hoće stabilnost, hoće sigurnost, hoće pouzdanost, hoće veće plaće, hoće veće mirovine, hoće investicijski kreditni rating na razini A, hoće da dođemo do 80% prosjeka razvijenosti Europske unije i sigurno neće ovakav kaos. Ovakav kaos, diskvalificiranje, difamiranje ljudi, ustavnih sudaca, političkih oponenata, ne znam, stručnjaka ustavnog prava, komentatora u medijima. Pa što je to? Pa ljudi moji, pa to je takvo srozavanje hrvatske političke kulture i komunikacije kako mi još nismo doživjeli, na našu sreću. Što si u tome? Ima jedna stvar koja je dosta bitna, koja je u potpunosti razotkrila sve ovo što on radi. U nekom od nastupa rekao je da on čuo da sam ja rekao prije nekog vremena da se na normalan način komunicira s normalnim ljudima. Sjećate se toga? To je sam rekao neki dan. Ja sam to zaista rekao. Jer svi oni koji su zadnji put bili na našem službenom susretu, to je bilo, čini mi se, negdje ili kraj 21. Pardon, kraj 21. godine, bilo je to u vladi, to su bili susreti Vijeća za obranu i Vijeća za nacionalnu sigurnost. Meni je stvarno žao da mi tada nismo te tajne sastanke nedostupne javnosti održali pred kamerama. Da su ljudi to vidjeli, onda svi ovi koji su ushićeni za tim što je neko kandidat, nekandidat, polukandidat, a u biti jedan primitivni divljak koji srozava kulturu Hrvatske na najnižu moguću razinu, vjerujte mi, ne bi se niko ni osvrnuo na njegove najave. Dolazak Tomislava Karamarka, ali to zbijanje redova na desnici? Ne, ovo ću rado odgovoriti, jer očito vidim da se i to postavlja kao pitanje. Prvo, vi znate da ja kao predsjednik HDZ-a ne izbacujem članice i članove HDZ-a i stranke. Imali smo jednu jedinu iznimku koja je bila jako bizarna, a radilo se onom desantu autobusima kad je gospodin Milinović kao Šolević došao u jogurt revoluciji pred HDZ, gdje smo ostali zatečeni, inače smo imali sasvim normalnu komunikaciju. Tu nismo imali izbora, baš da vam neko dođe s autobusima na stranku zbog, ne znam, komunikacije o nekoj trivialnoj stvari, ali ajde, inače se on meni javi, stalno mi šalje poruke, čestita, kako si, kao da smo i dalje najbolji prijatelji. Meni on inače bio i prije simpatičan, ali tu ne znam što mu se bilo dogodilo. To da smo kao stranka koja organizira 20 opći izvještajni sabor HDZ-a pozvali bivšeg predsjednika stranke je normalno. On je bio pozvan i na ranije sabore, bio je pozvan, čini mi se, i na 100. obljetnicu smrti rođenja predsjednika Tuđmana, bio je pozvan i na obljetnicu smrti Gojka Šuška. Dakle, to je sasvim normalna stvar, to nije nikakav poseban politički signal, nego pristojno ponašanje vodstva stranke da zove i ljude koji su nekad nešto u stranci bili. Nije on bio jedini koji je bio visoki dužnosnik HDZ-a na tome. Važno pitanje. Građani su u ovom trenutku zbunjeni, jer dobili su mišljenje Ustavnog suda koje predsjedniku zbog kršenja Ustava brani da sudjeluje u kampanji ako ne preda ostavku. Međutim, ostavlja mu se mogućnost da nakon izbora bude pozvan kao nestranački kandidat, kao što je bio pozvan Tihomir Orešković. U međuvremenu svi moraju šutjeti i praviti se da nije izrečeno ono što već je izrečeno. Kako mi, vi ili bilo ko ko ovo gleda može zaboraviti ono što je već izrečeno? Je li zapravo izborni proces već nepovratno kompromitiran i hoće li HDZ tražiti pitanje, odgovor od Ustavnog suda kao što je SDP traži? Gledajte, oni su ljudi koji imaju vjerojatno u stranci neke ankete. Po tim anketama vide da gube. Dakle, to uopće nije sporno.
gube kako god okrenu, da bi taj trend koji je za njih jasan poraz preokrenuli, bili su spremni napraviti bilo što. Ono, sjećate se onoga lupetanja po klupama u Saboru prije 5 mjeseci. To vam je bila preteča ovoga pučističko-državno-udarničkog nastupa koji ne rade. Oni ne mogu izdržati to da ostanu u opoziciji 3 mandata. To je osnovni razlog. Ne nude Hrvatskoj ništa. U 8 godina ništa konkretnog nisu smislili. Sad su se odlučili napraviti malu figuru o kojoj ćemo mi sad svi morati odgovarati na pitanja, pričati, baviti se s tim, ali nama je to potpuno irelevantno i nebitno. Dakle, što je bilo ova 3 dana, Ustavni sud je danas sa ovim upozorenjem koje su objavili, koje je objasnio predsjednik suda, rekli vrlo jasno što je. Što će dalje biti, vidjet ćemo. Što se tiče poslije, pa mi ćemo imati većinu. To je najbitnije. Hvala. I dobro za Hrvatsku, jer ovo bi bilo za Hrvatsku, to bi bila katastrofa. A najsmiješnije mi je, to sam skoro zaboravio. Gledam tu ljude, ove doktore, sestre, gledam ljude na fakultetu, studente. Znate kako svi izgledaju? Kao da vape za vladom nacionalnog spasa predvođenom pučistima. Samo o tome govorim. Hvala lijepo. Politički slogani važni su u svakoj izbornoj kampanji, a u ovoj koja čini se definitivno neće biti uobičajena, mogli bi biti i još važniji. Zato smo danas provjerili u razgovoru sa stručnjacima što misle o sloganima koji su se već mogli čuti, koji se naslučuju, ali i o nekim sloganima koji su ušli u povijest. Idemo do nove pobjede zajedno! Mjesec dana prije izbora zahuktavaju se političke kampanje, ali ima što u predizbornim sloganima. U HDZ-u kažu da će do glasača u slogan za sve izazove. Među marketinškim stručnjacima podijeljena mišljenja, pa tako Maro Alavanja, koji na naše pitanje kaže da nije angažiran na izborima, tvrdi. Ja razumijem što su oni htjeli napraviti, ali po meni te 3 riječi nisu dovoljne. Recimo, za prošle izbore u kontekstu korone su imali puno bolji slogan, u krizi se poznaju lideri. Boris Malešević zaslužan je za Milanovićev slogan predsjednik s karakterom 2020. Ovoga puta u kreiranju slogana za Milanovića ne sudjeluje, barem ne za sada, ali radi u drugim kampanjama. Ne mogu reći da je loš, mislim da je to ono okej. Okay. Ima jedan samo problem sa tim sloganom, što je očigledno da je nastao prije uleta Milanovića u kampanju i sad je ostao visiti u zraku. Zoran Milanović, nakon što je izazvao politički potres prošli petak, koristi svaku priliku da poruči glasačima. Rijeke pravde dolaze, izliče se u proljeće. To je stih od Jure Stublića, dakle, rijeke pravde dolaze. Zoran voli to citirati Johnnyja Štulića i filmove, ko to tamo peva i maratonce i tako dalje. Nije to slogan, dakle to je dobra pošalica, ali nije to slogan. To je jedna od kvaliteta Zorana Milanovića, da je on zapravo vrlo često i figurativan i originalan. Ja mislim da je on isto se odlučio upravo za ono što će stavljati kao fokus u svojoj kampanji, ako do nje i dođe, a to je nedostatak pravde, odnosno pravednosti u društvu. Mostov kandidat za premijera Nikola Grmoja u svom predizbornom spotu isticao je povezanost s biračima. Objavljujem svoju kandidaturu za premijera i želim te na svojoj strani. Stranka Republika i Vanđelić na plakatima poručuju biračima Republika ili diktatura. Možemo na svojoj stranici priprema biračima hrabre poteze, a SDP-o Peđa Grbin poziva na plakatima na prosvjed 23. ožujka i izlazak na izbore u slogan Promjena dolazi. Dobar politički slogan može živjeti i nakon izbora. Zna se dobar život svima, ne samo njima. Predsjednik s karakterom sam spomenuo, vjerodostojno, kojima je svima bilo zapravo nespojivo sa HDZ-om je odigralo svoju ulogu. Bilo je i onih koji su pali u zaborav i bolje, kažu stručnjaci. Ono što bih ja rekla da je loše su slogani koji se referiraju na nekog drugog, na svoje političke oponente. Jedan od onih koji mi je ostao u pamćenju kao strašno loš je bio Miranda Mrsića, Bero nije rješenje. Mislim da su to uvijek loša rješenja. Političari i političke stranke bi trebale u slogan kratko, pamtljivo i jezgrovito, originalno reći što oni nude. U predizbornoj utrci za premijera i sastavljanje nove vlade u običajenim kampanjama slogani su važni. Ovaj put, budući da su izbori vrlo brzo i da su trenutno programi u drugom planu, mogli bi biti još i važniji. Nataša Vidaković, N1, Zagreb.
Pregled vijesti iz svijeta počinjemo u susjednoj Bosni i Hercegovini i to zbog naših hrvatskih izbora. Naime, moglo se čuti na saboru HDZ-a jučer da je srijeda odabrana za izborni dan zato što će u ostatku svijeta ona biti radni dan, pa onda glasači prije svega HDZ-a u Bosni i Hercegovini neće moći jednostavno na izbore. Dragan Čović poručuje međutim iz dvorane Lisinski da će i u Bosni i Hercegovini biti svetkovina. Što bi to moglo značiti, provjerili su naši kolege sa N1 Bosna i Hercegovina. Odluka predsjednika Hrvatske da izborni dan bude usred radne sedmice isprovocirala je Dragana Čovića da taj dan proglasi neradnim. Biće za nas, kao i za vas, neradni dan. Samo kod nas će to biti svetkovina. Srijeda umjesto vikenda smišljena je kako bi Hrvatima van matične države bilo otežano da daju svoj glas, tumači Čović. No s obzirom na to da se radi o kategoriji provođenja izbornih prava, zakon je jasan. Svi koji ostvaruju to izborno pravo, njima treba omogućiti da glasaju. Na koji način će to biti omogućeno, treba donijeti odgovarajuće odluke u tom pogledu, ali je sigurno da se ta prava ne smiju uskraćivati. Ipak činjenica da izborni dan pada u srijedu, a ne u dane vikenda, svojevrsan je presedan, smatra analitičar Ranko Mavrek. Ulazak Zorana Milanovića u izbornu trku temeljito je promijenio odnose snaga, nakon čega se očigledno poseže za jakom retorikom i obećanjima uz iskopavanje ranije zakopanih ratnih sjekira. U Bosni i Hercegovini se to nikad nije dogodilo i sad je naravno pitanje kako organizirati da ljudi izađu na izbor i iskoriste svoje građansko pravo. U slučaju Bosne i Hercegovine vjerojatno će biti dan kao i obični za većinu građana, a za one koji imaju hrvatsko državljanstvo prilika da ipak odu na birališta prije posla ili poslije posla, to će se još vidjeti, a ja pretpostavljam da je moguće na temelju ovih najava da se recimo u županijama sa hrvatskom većinom to proglasi neradnim danom. Upravo bi ova odluka i mogla da bude najvjerovatnija, odnosno neradni dan bi mogao da bude proglašen u kantonima gdje HDZ ima vlast i gdje odlučuje. Prema važećem zakonodavstvu Federacije Bosne i Hercegovine proglašavanje neradnih dana u vezi sa izborima u drugim državama nije moguće. Navedeno je iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike. Obzirom da su neradni dani definisani zakonom o praznicima iz bivše nam države socijalističke federativne republike Jugoslavije i prema tim zakonima tačno i precizno su definisani neradni dani, a to nisu dani održavanja izbora niti u državi Bosni i Hercegovini, niti u susjednim državama. Na nivou države tu odluku bi trebalo da donese Savjet ministara Bosni i Hercegovine. Ipak politička volja prilično je upitna, a nije ni jasno što Čovićev termin svetkovina precizira. Zna se ko donosi odluke o tom pitanju. Ne može gospodin Čović donijeti odluku o tom pitanju. Prvo, ne znam zašto bi u Bosni i Hercegovini bio neradni dan za vrijeme izbora. S obzirom da je on, koliko sam ja vidio, rekao da je to svetkovina, u skladu sa zakonom, eventualno oni mogu uzeti jedan dan slobodno, pošto imaju pravo pod navodne znake na vjerske praznike, ako on to tretira tako. Hrvata u Bosni i Hercegovini dotakao se i predsjednik Hrvatske, koji je poručio. Moje, ali aktivno zalaganje za Hrvate u Bosni i Hercegovini će se tek vidjeti kad me izaberu za premijera. A ako ne bude vraćeno pravo Hrvatima, Bosna i Hercegovina neće moći naprijed u Evropsku uniju, uslovljava. Mavrek, s druge strane, stava da su poruke koje su poslali Čović i Milanović više u funkciji njihove međusobne retorike, te da Hrvati ni na koji način ne bi smjeli da budu ničija moneta za potkusurivanje. Čović nije spominjao izrijeku Milanovića, ali mu je poslao nekakve poruke, predbacujući mu neke stvari iz prošlosti. Milanović uzvratio neizravnom porukom da Čović nije taj koji se na dovoljno adekvatan način zalaže za interese Hrvata i nema dvojbe da će se taj verbalni rat nastaviti. No bojazan od Milanovićevih prijetnji za Bosnu i Hercegovinu ipak postoji. I to u trenutku kad našu državu čeka sjednica Evropskog vijeća i preporučeno zeleno svjetlo na putu ka Evropskoj uniji. Tatjana Drljić, N1 Sarajevo. Nastavljamo pregled vijesti iz svijeta informacijama o izborima u Rusiji. Predsjednik Rusije Vladimir Putin osvojio je navodno rekordnih 88% glasova na predsjedničkim izborima u Rusiji. Pokazale su to izlazne ankete i prvi službeni rezultati. Učvrstio je tako svoju vlast. Prvi rezultati pokazuju da je Putin, koji je prvi puta došao na vlast još 99. lako osvojio novi šestogodišnji mandat koji mu omogućuje da prestigne i Staljina i postane ruski čelnik s najdužim stažem u više od 200 godina.
pristaše na istaknutijeg Putinovog protivnika, pokojnog Aleksija Navalnog, koji je prošlog mjeseca umro pod neobičnim okolnostima u zatvoru na Arktiku, pozvale su Ruse da izađu na prosvjed u podne protiv Putina kako bi pokazali svoje neslaganje protiv čovjeka kojeg smatraju korumpiranim autokratom. Uhićeno je najmanje 80 ljudi koji su odlučili prosvjedovati točno u podne. Udovica Navalnog, Julija, pojavila se pak u ruskom veleposlanstvu u Berlinu. Putin se sinoć obratio javnosti i zahvalio biračima. Ja hoću prije svega poblagodariti građan Rusije. Mi svi jedna komanda. Svih građana Rusije koji prišli na izbirateljni učastki i proglasovali. Iz glasov každog građanina Rusije sastavljajuća jedina volja narodov Rusijske federacije. Это важнейшая опора существования страны, ее уверенного развития в сфере обороноспособности, в сфере науки, образования, по всем другим важнейшим направлениям. Zapadni dužnosnici kritizirali su ruske predsjedničke izbore, ocjenjivši da trodnevni izbori nisu bili ni slobodni ni pošteni. Britanski ministar vanjskih poslova David Cameron istaknuo je da slobodni i pošteni izbori ovako ne izgledaju, te da su birališta zatvorena u Rusiji nakon nezakonitog održavanja i na ukrajinskom teritoriju, nedostatka pravog izbora za birače i bez neovisnog nadzora OSS-a. Glasnogovornik Vijeća za nacionalnu sigurnost Američke Bijele kuće kazao je pak da izbori očito nisu slobodni ni pošteni s obzirom na to da je Putin zatvorio svoje političke protivnike i spriječio one koji su ostali na slobodi da se kandidiraju. Oglasio se i ukrajinski predsjednik Zelenski, rekao je da je ruski diktator samo simulirao još jedne izbore. I want to anticipate that this has not been free and fair elections. No OSCE observation. Highly restricted environment, this is diplomatically what I can say, but more than that, this election has been based on repression and intimidation and being held on the Ukrainian occupied territory, violating Ukrainian sovereignty. Nove vijesti o tragediji civila zarobljenih u pojasu Gaze. Izraelska vojska priopćila je jutros da su njezini vojnici proveli operaciju u kompleksu bolnice Šifa na sjeveru Gaze. Palestinske zdravstvene vlasti pak kažu da je to uzrokovalo još žrtava i izazvalo veliki požar u jednoj od bolničkih zgrada. Vojska je izjavila da su vojnici izvodili preciznu operaciju i da je na njih pucano kada su ušli u kompleks. Trupe su, tvrde, odgovorile paljbom i nastavile djelovati u području bolnice. The IDF is conducting a high precision operation in limited areas of Shifa Hospital, following concrete intelligence that demanded immediate action. We know that senior Hamas terrorists have regrouped inside the Shifa Hospital and are using it to command attacks against Israel. Our targeted mission isn't just an operational necessity, it's a global imperative. Our forces have undergone specified training to prepare them for the sensitive environment and complex scenarios they may encounter. Our war is against Hamas, not against the people of Gaza. Vraćamo se domaćim temama. Samo jedan dan djeluje takozvani novi Uljanik od stečaja, no taj scenarij izbjegnut nagodbom, odnosno vladinom odlukom da kupi većinski udio u pulskom brodogradilištu. Spašavanje koje će se provesti sredstvima Centra za restrukturiranje vrijedno je 17 milijuna eura. S nešto manje od 7 milijuna država će kupiti 55% udjela u tvrtki, a s dodatnih 10 milijuna eura planira osigurati financijsku stabilnost i konačno pokrenuti proizvodnju na Uljanikovim navozima. Skupština vjerovnika jednoglasno je odlučila. Država za nešto manje od 7 milijuna eura putem Centra za restrukturiranje i prodaju postaje vlasnik oko 97% udjela Uljanik brodogradnje 1856. Mislim da je to jedno od najboljih rješenja koje se moglo dogoditi u ovom trenutku. Sad je vrijeme da se resetiramo i krenemo, tako da nam dana nova šansa i nadam se da ćemo iskoristiti.
Za Dlaku je spriječen stečaj na pulskim navozima. Deblokada računa i isplata zaostalih plaća očekuje se do kraja tjedna, a do kraja godine i dovršetak te isporuka započetih gradnji za izraelskog i norveškog naručitelja. Oba dva projekta su 90% gotovi, oba dva naručitelja su u ugovoru i žele ta plovila, tako da ćemo raditi na oba dva i ne samo na njima. S ovim je se smirila situacija, posložit će se sve i taj nekakav novi partner mora donijeti nekakve nove poslove. Jer država će kroz CERP u Uljaniku brizgati dodatnih 10 milijuna eura, te se u škveru nadaju ugovaranju novih poslova. U upravi društva zadovoljni, a je li riječ o predizbornom potezu, Hadžiću je svejedno. S mog stajališta i stajališta tvrtke, to je apsolutno nebitno. Da li ona predizborna, da li ona strateška, da li ona ovako onako bitno je donesena i da imamo sada nekakve temelje za nastavak koji su puno bolji nego što su bili. Nešto kraćih rukava ostaće radnici starog Uljanika. Njih oko 2300 ovom će pogodbom dobiti tek trećinu potraživanja. Napravljeni smo već dvije diobe, dakle isplaćeno je 14%, a još je ostalo otprilike nekih malo manje 20 milijuna eura. Govorimo o ukupnom tražbinama, ne samo neto plaća radnika, nego bruto iznose, uključujući tražbinu Agencije za osiguranje radničkih tražbina. Novom je Uljaniku danas produžen život za još godinu dana, no pravi izazov tek slijedi, pronalazak strateškog partnera i očuvanje stoljetne pulske brodograđevne tradicije. Borna Šmer, N1, Pazin. Podaci Europske komisije kažu da bi Hrvatska do 2030. mogla izgubiti 7% radne aktivne populacije. Istovremeno, Hrvatska udruga poslodavaca očekuje da će u Hrvatskoj kroz sljedećih 7 godina raditi gotovo pola milijuna stranih radnika. Vlada je propustila donijeti hitno potrebne i obećane izmjene zakona o strancima u ovom mandatu. Sabor je raspušten, strani radnici i dalje čekaju na dostojanstvenije uvjete života u Hrvatskoj. Dok jedni iz Hrvatske bježe, drugi dolaze. Životom u Lijepoj našoj prilično su zadovoljni. The salary here and in my country is like times 3 or times 4. Yeah. The company is paying our apartment. Yeah, for free. They give all we need, like washing and air conditioner. 1000 euro. 1000 euro. Yeah. I'm satisfied. Plaća je dobra, ali Hrvatska ih nije dočekala raširenih ruku. Some of the people here have a good hospitality, but not all. Only few are like racist. Young people is the good, I think. But and it's old people, it's like behavior is like not, I think. According to my apartment, it's not good, I think. Because 8 people living in the one room, it's not European style, I think. Zato je potrebno hitno osigurati dostojanstvenije uvjete stanovanja i rada. Jer turistička sezona samo što nije, a potražnja za stranim radnicima nikad nije bila veća. 2023. bilo ih je u sektoru turizma negdje oko 46.000, a ove godine očekujemo negdje do 10% više, znači između 50 i 55. Upravo zato poduzetnici nisu zadovoljni vladinim odugovlačenjem u donošenju izmjena zakona o strancima. Meni je žao da taj zakon nije prije donešen, obzirom da u našoj tvrtci troje ili četvoro od šestoro ukupno zaposlenih stranaca treba produženje radne dozvole. Žao mi je iz tog razloga jer novi zakon predviđa mogućnost da se produžuje radna dozvola nakon prve na 3 godine, što bi nam uveliko pomoglo. I dok se ministar Božinović danas hvali prijedlozima izmjena zakona koje bi trebala provesti neka buduća vlada, nema odgovora na pitanje zašto te hitno potrebne izmjene nisu izglasane u mandatu ove vlade. Što se prije sastavi sljedeća hrvatska vlada, zakon će tom brzinom otići u parlament i evo, to je sve što vam mogu reći. Sindikati pak kažu da je zakon trebao biti puno smišljeniji. Prema njima ovakav zakon bolje da se ni nije izglasao. Predviđa veći omjer stranih radnika u odnosu na domaće radnike. Znači, prije se mogao strane radnike uvoziti za deficitarna zanimanja. Po prijedlogu novog zakona bih mogao uvoziti i za nedeficitarna zanimanja, što je po nama totalno suludo, totalno, možemo reći, kompletno mimo zdrave ove logike. Valjda će se izbori, izglasavanje nove vlade i konačno upućivanje zakona u saborsku proceduru raspetljati prije nego što se broj stranih radnika u Hrvatskoj popne na pola milijuna, koliko HUP predviđa u sljedećih 7 godina. Teja Mihanović, N1, Zagreb.
Večeras i noćas kiša, osobito na Jadranu, a onda slijedi ljepši dani. Detalje donosi Kristijan Božarov. Dobar večer, poštovani gledatelji. Vrijeme se danas postupno počelo mijenjati. Naime, sa zapada i sjeverozapada stigla je jedna fronta koja je tijekom dana donijela sve više oblaka, ponegdje i malo slabe kiše, ali su nam temperature uz južno strujanje još uvijek bile relativno visoke. Glavnina kišne zone još je poslije podne bila malo zapadnije od Hrvatske, ali tijekom nadolazeće noći zahvatit će zemlju, osobito područje Jadrana, gdje tijekom noćnih sati može biti jače kiše, ponegdje i pljuskova praćenih grmljavinom. Najviše suhoga vremena i tijekom noći ostaće na sjeveru unutrašnjosti, gdje će kiša ponegdje možda i sasvim izostati. No vrlo brzo sa jutarnjim satima fronta odlazi dalje na jugoistok, tako da nam sutrašnji dan ponovo donosi ugodnije i ljepše vremenske prilike. Razvedrit će se, raščistit će se, tako da će tijekom dana biti sve više sunčanoga vremena, osobito u poslijepodnevnim satima. Tijekom noći i ranoga jutra temperatura će u unutrašnjosti biti uglavnom između 3 i 7 uz lagani vjetar sjevernih smjerova. Duž jadranske obale te brojke kretat će se većinom između 10 i 12. Postupno će jačati bura, osobito na sjevernom dijelu Jadrana, koja će sa sredinom dana i poslijepodne raširiti duž čitave obale, mjestimice imati jake, možda i koji olujni udar, možemo reći evo jedna marčana bura. Iako ne donosi veće zahlađenje, temperature će na Jadranu ostati većinom između 16 i 19. A unutrašnjosti ipak malo hladniji dan, unatoč suncu, sjeverni vjetar držat će temperature od 10 do 13. Sljedećih dana unutrašnjosti povoljne vremenske prilike, posve lijepa i sunčana srijeda, ali sa hladnim jutrom tijekom kojega može biti i mraza. Zatim postupno toplije u drugoj polovici tjedna, kombinacija oblaka i sunca, tek ponegdje uz vrlo malo kiše, a ona će puno češće čini se biti u nedjelju kada će ponovno zahladiti. Sličan tijek vremena očekuje se i duž Jadrana, lijepo i sunčano u srijedu, sa malo hladnijim jutrom, bura će tijekom dana oslabjeti i prestati, zatim djelomično sunčano i većinom suho vrijeme u drugoj polovici tjedna, možda koja kap kiše na sjevernom Jadranu, a i ovdje bi kiša trebala češće biti na samom završetku tjedna. Za kraj ponovimo, utorak nam donosi razvedravanje, ponovno dosta sunca i ugodne dnevne temperature, a samo na krajnjem jugu još tijekom jutra može pasti malo kiše. Ugodan nastavak večeri. Na samom kraju dnevnika samo podsjetnik da u svakom trenutku najvažnije informacije možete pronaći na našem portalu, pročitati uz ostalo i detaljan prikaz konferencije za medije Zorana Milanovića, koji je poručio da je ovo danas čisti puč i najavio ono što zove Trećom republikom. Peđa Grbina, koji je poručio da očito ulazimo u vrijeme u kojem se neće izgovarati ime onoga koji se ne smije nazvati imenom, a s druge strane u Sisku malo prije Andrej Plenković poručuje da je ono što Zoran Milanović radi pokušaj mini udara. Imamo izbornu kampanju i prije izborne kampanje koja ne sliči ničemu što smo imali prilike gledati do sada. Pratit ćemo to iz minute u minutu i dalje. Stigli smo do kraja dnevnika u ime cijele ekipe. Hvala na pozornosti i doviđenja.